Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Sretan i blagoslovljen Uskrs. Počinje Dnevnik, ostanite s nama. Nakon 40 dana korizme i odricanja, vjernici su dočekali najveći kršćanski blagdan. Ove godine slavimo ga neopterećeni kada su u pitanju epidemiološke mjere, no ne i rasterećeni od brige za sutra i straha koji se uvukao zbog svakodnevice, opterećen ratnim zbivanjima, ali i nikada skupljim životom. Svjesni da je uskrsnuće i ispunjenje svake nade, kao kršćani dužni smo je navještati i živjeti. Korizmeno vrijeme od 40 dana vjernici su proveli u pripravi za Uskrs i imali su prigodu promisliti o životu kojega žive, te se odreći viškova koji odvlače od bitne Isusove poruke. U povodu najvećeg kršćanskog blagdana razgovarali smo sa župnikom i dekanom Županjskog dekanata, prečasnim Josipom Filipovićem. Uskrsnuće je ispunjenje svake nade. Kao kršćani ne možemo ne navještati tu nadu, to je naša potreba i naša obveza. Kako nadu živjeti i pronalaziti u životu opterećenom brigama? Pa ja ne vjerujem da postoji jedan čovjek kojega u današnje vrijeme ne muče nekakve poteškoće ili brige. Međutim, upravo lijepo ste to sada sročili. Jedna od tri teologalne kreposti, vjera, nada i ljubav, jest upravo nada. Nada koja se izdiže iznad naših životnih poteškoća i križeva. I ako ikada je prikladno govoriti o nadi, a rekao bih onoj kršćanskoj nadi, to je upravo o svetkovini Uskrsa. Što se dogodilo na Golgoti? Što se dogodilo u onom trenutku kada je Krist umro? Vjerujem da oni malobrojni koji su stali pod križem su bili ispunjeni i iznimno velikom boli radi gubitka Isusa, Isusova majka, zatim žene koje su bile pod križem, sveti Ivan, dok su gledali Krista koji umire na križu. Mislim da je najteži trenutak u našim životima onda kada gubimo dragu osobu. Vjerujem kako je njihova srca tada razdirala i briga, i bol, i tuga, međutim, da je u njima ipak tinjala ona iskrena nada u njegovo obećanje da će treći dan uskrsnuti od mrtvih. I zapravo tu naša kršćanska nada, upravo Isusu Kristu, u ispunjenju toga njegovog obećanja ima svoga smisla. I zato bih rekao da je Uskrs blagdan nade, vjere, nade i ljubavi. Ljubavi Božanskog Sina koji je za nas podnio muku i smrt, vjere u njegovo uskrsnuće, ali i nadanje da ćemo jednoga dana upravo s njim pobijediti sve svoje životne poteškoće. Slabi smo, krhki ljudi, svjesni smo svoje ograničenosti i smrtnosti i svi smo mi na neki način okupirani svojim životnim svakdanjim poteškoćama i problemima. Ali bi se možda malo slikovito izrazio, nema noći koja nije završila i da nije došla sva noć. Kao što nema ni oluje koja jednoga dana, jednoga trenutka se nije smirila i nastala je utiha. Vjerujem da je tako i u našim životima. Čovjek se jednostavno mora izložiti zraki Božje ljubavi. Mora se izložiti Bogu koji je pobjedio smrt, a time pobjedio i svaku našu patnju i bol, svaku našu brigu i poteškoću. Sigurno da je to teško. Ali ako čovjek iskrenim srcem vjeruje u Boga, ako sve svoje životne poteškoće, brige i probleme stavi u njegove ruke, tada se može iskreno i nadati. Mnogi ljudi žive na rubu siromaštva, mnogi su sami zaboravljeni, mnogi su potplaćeni. Kako se vratiti čovjeku i čovječnosti i kako izgubljene vrijednosti života vratiti? Ja mislim da čovječnost izvire iz srca koje nekada mora zaboraviti sebe. Nažalost, mi živimo u društvu u kojemu čovjek sve više teži više, nečemu većemu, nečem materijalnom dobitku i onda kada neprestano grabi, on zaboravlja na drugoga.
A Krist je upravo na križu pokazao da je lišen sebeljublja, da je umro radi drugoga, radi svakoga od nas. I tu nam i Krist raspeti i uskrsli može biti primjer pravog čovjekoljublja, prave čovječnosti, da nekada moramo zaboraviti na sebe radi onoga drugoga. Danas nekako živimo u vremenu kada je to vrijeme poprilično teško, evo i ove okolnosti koje ste i sami naveli. Međutim, ako čovjek zaista ima ljubav u svome srcu, onda može pružiti svoju ruku onome kome je ona najpotrebnija. A to je smisao crkve, to je crkva. Crkva to smo mi, vjernici, ali oni koji po Kristovu primjeru, jer nam je Krist uzor, trebaju biti bližnji, trebaju znati ljubiti, trebaju znati pokazati čovjekoljublje i čovječnost. Bog nas poziva na oprost. Često je to izazov. Čovjek čovjeka povrijedi, teško oprosti, a duša raste kroz oprost. Zašto? O oprostu smo slušali u svetom vaznemnom trodnevlju. Jedna od najljepših riječi koje Isus rekao na križu jesu: Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. Puno puta se u životu pitamo je li moguće oprostiti. Kad nam je netko nanio bol, kad nas je neko duboko povrijedio, kad nas je neko zaboravio, okrenuo nam leđa ili nas izdao, kada govorim o tome, onda u svemu prepoznajem Krista. Dakle, sve je to Krist proživio kao čovjek među nama. Osjetio je i što znači izdaja, osjetio je i što znači samoća kad te svi zaborave i napuste, osjetio je što znači biti sam i umirati sam, koliko se to ljudi može ogledati u tome. I ljudi koji su izigrani i prevareni, ljudi koji su osamljeni i sami u svojoj boli i patnji u svome umiranju, ljudi koji su povrijeđeni duboko od strane drugoga, pitamo se je li moguće oprostiti. Ali ako smo doista Kristovi učenici, onda ćemo se nadahnjivati upravo na ovoj molitvi koju upućuje Otcu upravo onim trenucima koji su najteži. Dok ti netko nanosi bol, on moli: Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. Iskreno vjerujem da ljudi koji nas vrijeđaju su sami u sebi ranjeni. Mi njih ne razumijemo. Ne razumijemo što je pozadina onoga što nam oni čine. I upravo zato bismo trebali moliti: Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. Neki nas ljudi vrijeđaju, neki nam ljudi nanose bol upravo zato što nisu ni svjesni toga. Neki će ići namjerno nas povrijediti. Međutim, opraštanje uvijek čisti dušu. A opraštanje doista izvire iz srca koje umije ljubiti. Imamo li mi dovoljno snage za to? Puno puta ne. Lako je govoriti o opraštanju, no teško je oprostiti. I naše riječi su puno puta isprazne kada govorimo o opraštanju. Mi doista trebamo znati oprostiti. Zato puno puta nemamo snage, jer smo, kako rekao, slabi ljudi. Zato smo oslonjeni na Boga. Na Bogu učimo i u Bogu učimo kako opraštati. I jedino s Bogom možemo oprostiti svaku uvredu koja je nanesena. Je li sretan čovjek ponizan čovjek? Ja bih rekao da je ponizan čovjek sretan čovjek. Danas nam, počevši od mene, jer kad govorim i kad propovjedam i svojim župljanima, onda uvijek nekako krećem i od sebe. Danas nam jako fali poniznosti. Imam osjećaj da živimo u društvu koje je prilično oholo i koje misli samo na sebe. Koje zaboravlja na drugoga. Koje je sebeljubno, koje ne zna ljubiti. Prava istinska sreća proizlazi iz ljubavi. Prava istinska sreća proizlazi iz zadovoljstva svoga vlastitog života. Ako prihvatim sebe, svoje mane, ako prihvatim da sam slab čovjek, da sam potreban Božjega milosrđa, Božjega oproštenja, Božje ljubavi, jer i Bog meni oprašta, Bog mene prvi ljubi, da onda mogu biti i sretan čovjek. Ali kako rekoh, ponizan čovjek, čovjek kojemu ne treba puno u životu, taj čovjek je sretan čovjek. I koliko puta smo se znali osvjedočiti da su upravo ljudi koji imaju malo, koji malo posjeduju, bili uvijek široke ruke i široka srca.
Sretni i zadovoljni. Tako je. Prečesto svjedočimo da ljudi teško prihvaćaju svoje križeve, iako znaju reći da svaki život ima svoj križ. Kako se nositi s tim? Naravno da mi u križu prepoznajemo ponovo lik Krista patnika. Međutim, ono što smo govorili i o nadi, život čovjeka nije samo križni put. Život čovjeka nije samo križ, nije patnja, nije samo bol, nisu suze. Ja bih rekao da ta jedna dvoznačnost čovjekova života u kojem se neprestano isprepliču i suze, i smijeh, i radost, i plač, i bol, i patnja, i tuga, ali oni lijepi trenuci, da sve to tka jedan ljudski život. Nažalost, prečesto se zaustavljamo na našim životnim križevima. Teško ih je nositi, pogotovo ako je riječ o križevima bolesti, patnje, prikovanosti za bolesničku postelju, ako je tu u pitanju križ samoće, a svatko nosi svoj križ, neki su križevi jako mali, neki su jako veliki. Kad razmišljamo da i ono dijete nosi svoj križ odrastanja, školovanja, do križeva mladenaštva, do križeva bračnog života, obiteljskog života, do križeva onih odraslih ljudi pa do onih koji su u suton svoga života u svojoj starosti i hrabro nose svoj križ. Rekao bih da se puno puta divim ljudima koji daleko hrabrije od mene osobno nose svoje životne križeve. Ljudi koji su osobe s posebnim potrebama, koji ovise o nekome da im pruži samo čašu vode, da im pruži dobrotu i ljubav, a opet ih vidiš da ti ljudi niti ne mrmljaju, da imaju snage nositi svoj križ. I onda se čovjek pita, odakle izvire ta snaga? Ja bih rekao da upravo Bog daje snagu onima koji hrabro nose svoj križ. A znamo za onu jednu lijepu izreku da nam Bog nikada neće dati križ koji nemamo snage nositi. Križ koji će nas slomiti. Dogodi se da na križnom putu čovjek padne. Da. Na koncu Isus je 3 puta pao. Molili smo koliko puta ove korizme u pobožnosti križnoga puta. Ali se opet ustao i krenuo naprijed. To je smisao kršćanskog života. Ne ostati dolje ležati u prašini, nego ponovo se ustati, krenuti naprijed. I još jednu bih paralelu izrekao kada je riječ o pobožnosti križnoga puta. Ja bih rekao da je ljudski život jedan križni put. Međutim, na tom križnom putu čovjek susreće i Veronike, susreće i Šimune Cirence. To su ljudi koji nam pomažu nositi naše životne križeve. Kao što su pomogli Isusu da istrpi svoju muku. Bilo da je to član moje obitelji, moj bračni drug, moj otac, moja majka, moje dijete, prijatelj, susjed, ali takvih je ljudi ipak oko nas. I pozvani smo biti jedni drugima i Veronike, pozvani smo biti jedni drugima i Šimuni Cirenci, koji će znati prepoznati kada težina križa slama čovjeka i onda mu pomoći nositi taj križni put. Dakle, s jedne strane, uzdati se u Božju pomoć, jer On je prvi ponio križ za nas i zna što to znači, i zna koliko je to teško i vjerujem da nas razumije, a onda s druge strane i mi sami jednim drugima priskakati u pomoć i pomoći nositi životne križeve. Sveto pismo nas uči da su prve Isusove riječi bile mir s vama, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Kako živjeti mir u ovim teškim vremenima i biti mirotvorac? Mir duše je svakako mir koji je Isus donio svojim uskrsnućem. Ne možemo biti mirotvorci ako nećemo biti bogonosci. Dakle, oni koji Boga donosimo jedni drugima. Ove Isusove riječi koje je rekao mir vam svoj ostavljam, mir vam svoj dajem, vjerujem da je Isus bio sretan i ono, da je bio svjestan i onoga, one jedne, rekao bih, neprilike u kojoj su se apostoli našli. Jedne zabrinutosti, jedne brige, jednog nemira kojega su nosili u svom srcu radi njegove smrti. U tome prepoznajem
mnoge od nas koji u svome srcu nose određeni nemir radi životnih poteškoća, radi svađa, radi prepirki, radi zategnutih odnosa u obitelji, u društvu, radi ove globalne krize u kojoj se nalazimo, radi ovih nemira kojima smo svjedoci, sve to utječe na nas. Jednostavno se u naša srca uvlači jedan nemir i jako ga je teško nositi. Međutim, upravo te Isusove riječi, one prve riječi koje izriče svojim učenicima, mir, to je tako mala riječ, svega tri slova, a tako značajna, tako velika, tako potrebna ljudskom životu. Kako ga postići? Ja bih rekao da ponovo ponavljam, kada sve prepustimo Bogu da vodi, kada je Bog svjetionik moga vlastitog života, onda se ne moram bojati ni bura, ni oluja na nemirnom moru života. Onda sve predajem Bogu. Ima jedna lijepa molitva, Isuse, misli ti, tamo gdje ja ne mogu, gdje su moje ljudske sile i snage slabe, ja to sve predajem tebi. Ti vodi, ti budi moj svjetionik, moja snaga, moj mir. Kada čovjek dopusti da ga Bog ogrije svojom milošću, svojom ljubavlju, onda se u nemirno srce uvlači mir. Samo to treba htjeti. Mi puno puta ostajemo negdje čužati u tami svoga života, svojih briga, svojih poteškoća, kao da se ne želimo izložiti Božoj svjetlosti i ljubavi. A to je ono što je potrebno. Približiti se Bogu. I sami smo svjesni što smo bliže plamenu i vatri, to nam je toplije. Što se više udaljujemo, to je viša i veća i tama u našem životu, to nam je hladnije. Što smo bliže Bogu, to je čovjek više svjesni njegove ljubavi i može se ogrijati na njegovoj milosti. Na kraju ovoga razgovora, danas na Uskrs, s kojom mišlju nas pozivate da okrenemo sutrašnji dan i nastavimo hoditi putem života Isusa Krista? Ja bih rekao da se mi danas trebamo zaustaviti pred praznim grobom. Isusa više nema u grobu. On je pobijedio smrt. On je uskrsnuo, on je živ. Čovjek u susretu sa smrću je posebno ranjiv. I puno puta doživljavamo smrt kao kraj, ali moramo se izdići iznad toga. Ne smijemo se zaustavljati na Kalvariji, ne smijemo se zaustavljati na križu, to nije kršćanski život. Ne smijemo se zaustavljati na boli i patnji, to nije kršćanski život. Naš pogled mora ići iznad svega toga. On mora ići prema uskrsnome jutru. Bog je pobjedio svijet, pobjedio je smrt, pobjedio je našu ranjivost, pobjedio je sve ono loše u našem vlastitom životu. I zato se trebamo danas zaustaviti kod praznoga groba, uvjeriti se, poput Marije Magdalene, poput Isusovih učenika Petra i Ivana, on je uskrsnuo. On je pobjedio sve ono što je naš kamen spoticanja u životu. I to je ta radosna vijest Uskrsa. I ako pristupamo Uskrsu doista s takvom mišlju, s takvim razmišljanjem, moj Bog je jači od smrti, moj Bog je jači od svih mojih životnih poteškoća, od moje bijede, moga siromaštva, moje boli, moje patnje, to će unijeti mir u naše srca. I zapravo je to moja poruka danas, ponajprije meni, a onda i svim gledateljima Vinkovačke televizije i svima nama. Moramo se radovati. Moramo biti mirni. Možemo biti mirni. Jer Bog koji nas ljubi je pobjedio i smrt i našu ljudsku krhkost i naše životne poteškoće i probleme. Hvala vam lijepo. Hvala i vama, Jasna. Vama, cijeloj ekipi Vinkovačke televizije i svim gledateljima od srca želim sretan i blagoslovljen Uskrs. Hvala. U nastavku dnevnika uobičajeno nedjeljom slijedi tjedni pregled najvažnijih zbivanja.
U Vukovarskoj gospodarskoj zoni trenutno se nalazi više od 60 tvrtki s oko 300 zaposlenih djelatnika. Jedna od njih je i tvrtka koja je s vremenom postala jedna od vodećih veleprodaja lijekova i medicinskih proizvoda. U novi skladišno-logistički kompleks od 3000 četvornih metara, vrijedan 30 milijuna kuna, preselilo se 58 djelatnika ove tvrtke. U obilasku nove skladišne hale u Vukovarskoj gospodarskoj zoni nazočio je gradonačelnik Ivan Penava sa suradnicima. Mislim da nema ljepše od toga vidjeti nove hale u VGZ-u, osobna vozila parkirana ispred njih, što znači da ljudi rade, zarađuju za svoju plaću, razvijaju svoje poslovanje, svoj grad, našu državu, i to je otprilike razlog zašto smo danas ovdje, i nadam se da ćemo što više imati takvih razloga za posjećivati tvrtke s područja grada Vukovara. Održana je sjednica Gradskog vijeća grada Vinkovaca na kojoj su ustanove Gradska knjižnica i čitaonica te Dječji vrtić Vinkovci podnijeli izvješća o radu u protekloj godini. Vijećnici su između ostaloga raspravljali o odluci o privremenom povećanju subvencija za smještaj djece u dječjim vrtićima čiji osnivač nije grad Vinkovci, a sukladno povećanju cijene hrane i energenata što predstavlja financijski udar u radu dječjih vrtića kao i na budžete roditelja vrtićaraca. Zbog toga je grad Vinkovci odlučio donijeti vatrogasnu mjeru s ciljem djelomičnog rasterećenja roditelja prilikom plaćanja usluge boravka djece u privatnim vrtićima. Tako se povećava subvencija za narednih 6 mjeseci za djecu koja pohađaju vrtiće kojima grad nije osnivač. Iznos subvencije veći je za 150 kuna po djetetu. Mislimo da će to negdje nas u ovom trenutku koštati preko 700 tisuća kuna. Velika suma novca, međutim, moramo voditi računa da se to radi o 500 djece. Pred nama je naravno zadatak da s jedne strane zaštitimo roditelje, da pronađemo model koji će nama biti financijski održiv, koji će biti za roditelje prihvatljiv, i tako da na tome ćemo raditi u sljedećem razdoblju. Vinkovci su četvrti grad u Hrvatskoj koji su, kada je riječ o korištenju Bolt električnih romobila, stali uz bok Varaždinu, Osijeku i Rijeci. Riječ je o pilot projektu u trajanju od godinu dana, a svrha projekta je da se utvrdi koliko romobili mogu biti korisni i koliko mogu nadomjestiti javni prijevoz u gradu, ali i prijevoz osobnim vozilima. Vinkovčanima je na raspolaganju 150 električnih romobila postavljenih na 14 lokacija u gradu. Vinkovci definitivno idu u korak sa svjetskim trendovima i gradovima koji ovo već imaju. Ovo je jedna lijepa stvar, stvar koju vjerujem da će Vinkovčani prepoznati. Kroz ovaj način želimo razvijati ekološki prihvatljivu mikromobilnost i pridružiti se jednoj velikoj članici europskih gradova koja taj način već koristi dugo prije nas. Vukovarsko-srijemski odbor HDZ-a predstavio je javnosti inicijativu zajednice poduzetnika i obrtnika županijskog ogranka stranke, a koja se odnosi na zapošljavanje raseljenih žena iz Ukrajine i njihovu brzu socijalnu integraciju u Hrvatskoj te ublažavanje posljedica ratnih trauma. Inicijativu zajednice poduzetnika i obrtnika HDZ-a predstavio je njezin predsjednik Petar Šimić, naglasivši da se u suradnji s Ministarstvom rada, obitelji i socijalne politike, Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, pozivaju da u svojim tvrtkama zaposle raseljene žene iz Ukrajine. One su iskazale želju za zapošljavanjem i ne žele, kako je istaknuto, biti teret Republici Hrvatskoj, već žele pokušati u njoj graditi svoju budućnost. U ovom trenutku na zavodima za zapošljavanje Vukovarsko-srijemske županije imamo prijavljenih 29 osoba različite životne dobi od 20 do 50 godina. Različitih profila zanimanja: liječnica, kuharica, frizerki, farmaceuta, ekonomista i slično. Pozivam sve poduzetnike Vukovarsko-srijemske županije da se uključe u ovu našu inicijativu i da zaposlimo što je moguće više žena koje su došle u našu županiju.
I ove je godine na Veliki petak u organizaciji Nezavisnog sindikata i grada Vinkovaca u središtu grada organizirana podjela posnih obroka. Spravljeno je 1000 porcija koje su u trenu podijeljene. Veliki broj građana odazvao se ovom druženju za čiju su pripremu posnih obroka bili zaduženi učenici srednje strukovne škole iz Vinkovaca. Drago nam je da je tradicija nastavljena, da evo već 10. puta upriličimo druženje za Uskrs i za Božić, na Veliki petak i na Badnjak. Drago nam je da se ljudi sastanu, da se druže, zahvaljujući potpori gradskog poglavarstva i gradonačelnika i pomoći naravno Nezavisnog sindikata. Evo, ponovo uveseljavamo naše ljude, ponovo smo zajedno. Evo, svi ćemo kušati, svi ćemo probati. Jedan tradicionalni naš taj posni doručak, možemo ga u stvari nazvati jer je uvijek nekako u jutarnjim satima. Lijepo je što su to naši sugrađani ovako fino prihvatili. Prije podnevne sati na Veliku subotu u gradu Vinkovcima bili su rezervirani za manifestaciju Uskrs u Vinkovcima. Riječ je o već tradicionalnom događaju za mališane kojeg je osmislila turistička zajednica grada Vinkovaca. U manifestaciju su, kao i svake godine, bili uključeni najmlađi sugrađani koji su imali zadatak u 45 minuta pronaći čak 100 jaja. Nakon potrage, koja nije bila baš jednostavna, za njih je organizirana i prigodna dječja predstava Ružno pače. Turistička zajednica već niz godina organizira različite aktivnosti za djecu upravo na Veliku subotu pred samu Uskrs. Uvijek je to naravno kao i ove godine uz potporu grada i svakako uz veliku pomoć naših sponzora kojima zaista ovaj puta zahvaljujemo, jer bez njih ne bismo imali to blago koje djeca traže. Možemo vidjeti, prava je ludnica. Djeca su se rastrčala po cijelom gradu i ovaj žamor, ova sreća pokazuje da smo uspjeli sa ovom manifestacijom. Jutro se skoro kiša malo pobrkala, ali hvala Bogu sve je u redu. Evo, mislim da je predivno vidjeti ovako gradski park i ovu djecu koja trče na sve strane. Toliko u ovome izdanju Dnevnika. Hvala što ste i večeras bili s nama. I u nastavku ove blagdanske večeri, poštovani gledatelji, ostanite uz naš program. Doviđenja.